njega je Turaka naprijed. To je Kojbači i ostao je sam ovdje ispred naših vrata i onda fenomenalna obrana Pletikose. Kazim je bio tu. Hvataju se naši za glavu, ljute na suca jer misle da je Umut Bulut bio u zaleđu, međutim Turčin je pustio tu loptu, nije dirao i vratnica je spasila Hrvatsku. Jako čudno je ovo izgledalo, iako je igrač Turske koji se našao u zaleđu, to je evidentno, nije dirnuo loptu, on je ometao vratara svojim kretanjem ovdje i mislim kako je linijski sudac ovdje u potpunosti pogriješio. Nakon toga vidjeli ste fantastičnu reakciju. Bravo Stipe Pletikose koji nije dopustio Turcima da naprave ono što smo mi uradili u Istanbulu. Da ur... Srna Šigurić i sjemnulo je pored vratnice, krenuo je malo zakašnjelo tamo Sinan Bolat, ali nije bilo potrebe za intervencijom. Evo malo da odahnemo svi zajedno od ovog pritiska Turaka na početku i da vidimo prvu prijetnju Hrvatske. Fino su naši napali prvu vratnicu ovdje, prisutan i nudi se i dobro ulazi u prostor večeras. Biće nam potrebno i malo više agresivnosti na ovoj lijevoj strani kako bi rasteretili. Modrić i uspjeli su Turci to ipak očistiti. Vukojević, čisto odnešena lopta prema Modriću i sada je to prostor za Ivicu Olića. To je prilika, Olić ispred njega, Korkmaz. Olić, Mandžukić u sredini, Mandžukić, to je bila najbolja. Ja, da je propustio ovu loptu kroz noge, Modrić je dolazio iz drugog plana. Nikoga nije mogao uhvatiti. Najbolja prilika naših, lijepo sve odigrano. Pogledajmo još jedno. Dobro vidjeti ovo. Vidimo Mandžukića koji ulazi prvi i Modrić dolazi iza njega. Probao je Mandžukić napraviti ono najbolje što je mislio da u tom trenutku može, međutim nije... Lopta sjela onako kako je on to zamislio i prostora dobili možda Rakitić i Modrić. Rakitić, Olić. Olić, Toprak je pored njega i evo prostora za udarac. Probao je lijevom nogom Srna, međutim otišlo je iznad grede. 42. minuta. Modrić lijevom nogom 27. pa Mandžukić 35. pa sada Srna 42. Ali sve su to udarci koji završavaju 4, 5 i više metara oko vratnica. Još uvijek nismo ozbiljno zaposlili Sinana Bolata.